Od uvijek sam znala da nije za tebe. Ti si joj bio samo ulaznica u društvo poznatih. Mladi, perspektivni košarkaš. Kad bi se ti samo malo više okrenuo životu, shvatio bi da na ovom svijetu postoji toliko mladih ljudi koji imaju isti problem, pa se nisu predali. Misliš da mi je lako gledati se? Pa nije čovječe, braci mi, i sve ovo ti upravo zbog toga i govori. Krajnje je vrijeme da nešto uradiš od svog života, da se pokreniš. Pa dosta je više samosažaljenja, očajavanja. Tuguješ. A zbog koga? Ne moraš to da uradiš zbog mene. Uradi to zbog sebe. Ili bar zbog uspomene na našeg oca. Zbog obećanja koje si mu dao. Druže, ne reći ti meni, šta bi sa onom djevojkom? Ma viš tata, to je gotova priča. Nego ba vidiš kako lijepo što si malo izašao, malo vidio svijet. Ne znate vi kako je to. Nemate vi pojma. Horor mi je svaki san. Kad se probudim, još je gore. Tek tad vidim da je taj moj sanjani horor u stvari moja stvarnost. Nisam izašao napolje već mjesec dana. Zaboravio sam kako je to ići ulicom, šetati parkom. Ne znam. Strah me ljudi. Strah me svega. Osjećam se tako nemoćno. Vezan za krevet. Ne znate vi kako je to. O, mali, što ima? O, to izaš malo se pravo uzate. Ajde, Bane, traš te, belaje. Čije ovog je zaje, Bane. Hajde, ba, marš onda, Anica. Vidjet ćeš ti za ovu. Tarik, stani. Pusti ga, Bane. Da. O, koga mi to vidimo? Verane, da možda ne iza luto. Od kad to invalidi igraju basket. Šta vi mislite da ste bolji od mene? Pa ovako u kolicama mogu pokazati šta je prava košarka. Što smo samo uvjereni. Jarane, što si igrao igru, sad je na nas red. Da sam na vašem mjestu ne bio tako siguran.